Evo, dobar dan svima. Današnje izlaganje, današnja tematika je da Hrvatska jednostavno nije spremna, odnosno hrvatsko gospodarstvo nije spremno za uvođenje eura i stajalište Mosta jest da bi tu odluku trebalo odgoditi. Dakle, dok se širi rat Ukrajinom, dok se cijela Europa naoružala, dok imamo inflaciju diljem američkog i europskog kontinenta, smatramo da je izrazito nerazborita odluka ulaziti u eurozonu. Prije svega, ono što će se sigurno dogoditi jest dodatna inflacija, odnosno dodatno povećanje cijena, iz razloga što je isto iskustvo imala i Slovenija 2007. godine po puno blažim ekonomskim uvjetima. Nadalje, što se tiče same inflacije u Republici Hrvatskoj, ona je najviše potaknuta zapravo sa porastom cijena koje najviše guraju trgovci i poduzetnici iz razloga što se sada povisuju cijene, iz razloga da bi ta cijena koštanja proizvoda i usluga prilikom konverzije u euro koštala puno više. Što se tiče samog dakle, zakona o euru, sramotno je da u Hrvatskoj, u Hrvatskom saboru uopće nije bio prisutan HNB, odnosno Hrvatska narodna banka, koja je zapravo uz Ministarstvo financija i osnovna institucija, odnosno glavna institucija za uvođenje eura u Hrvatsku. Dakle, ono što je tu problem jest da samo vodstvo Hrvatske narodne banke, vidjeli smo da se svelo na jednu običnu pećinu razbojničku, gdje imate guvernera i viceguvernerku koji gleda isključivo svoje interese i sada imamo situaciju, odnosno najave situacije da ministar Ćorić, koji je sam po sebi inkriminirana osoba optužena od svoga zamjenika za kriminal, da će sada doći u Hrvatsku narodnu banku. Kada dobijete takvo jedno vodstvo u ovakvoj jednoj situaciji, dogodit će se još sigurno i hiperinflacija, iz razloga što takvo vodstvo očito da nije spremno ući u koštac sa ovakvom jednom situacijom. Što se tiče daljnje problematike, hrvatsko gospodarstvo nije spremno ni po nijednom kriteriju, niti po nominalnom, niti po realnim kriterijima. Nominalnom, dakle po najvažnijem kriteriju inflacije, tri prosječne zemlje najniže u EU, kada se uvećuje za 1,5% koliko je bilo po maastrichtskom kriteriju, Hrvatska nažalost ima veću inflaciju nego što je zahtijevani kriterij. Nadalje, po realnim nekim kategorijama pao je životni standard i kupovna moć u Republici Hrvatskoj, prije svega zbog inflacije. Nažalost se ljudi iseljavaju i ono što će se dogoditi jest da ulaskom u eurozonu u svakoj sljedećoj recesiji će još doći do dodatnih, odnosno većih iseljavanja našeg stanovništva prema bogatijim zemljama EU, što smatramo da nije dobro. I osim što bismo trebali zaustaviti dakle, ulazak u eurozonu, ono što bismo definitivno zahtijevali od Hrvatske narodne banke, koja je osnovna institucija za ovakvu važnu transakciju, jest da se napravi jedan javni natječaj izbora viceguvernera i guvernera, jer smatramo da gospodin Ćorić nije adekvatna osoba za takvu jednu poziciju.